Dakle, govorili smo o ekonomskom osnaživanju žena i kao put sigurno u jačanje i rodne ravnopravnosti. Ono što bi bilo dobro svakako spomenuti to je uloga i žena u upravljačkim funkcijama, posebno u trgovačkim društvima. Vidjeli smo da se provode mjere i kroz aktivne politike zapošljavanja odnosno samozapošljavanja gdje žene dosta koriste upravo dostupne mjere i da je više od 2500 žena iskoristilo tu mjeru odnosno 39%, no kada govorimo o upravama korporacija i trgovačkih društava tu još uvijek dosta kasnimo. Postotak je jako mal, čak i cijela EU na 22% iako postoji direktiva koja upućuje da bi trebalo biti 33% žena na upravljačkim odnosno izvršnim funkcijama, a 40 neizvršnim. Čeka nas ova godina gdje bi trebali transponirati direktivu, pa koje su vaše preporuke da ubrzamo u biti i olakšamo put ženama na upravljačke funkcije? Hvala vam. Izvolite odgovor. Ja vam se zahvaljujem na ovom pitanju jer me upravo to vraća u 2016. godinu kada smo imali europski projekt vezano za stakleni strop gdje smo upravo govorili o potrebi ekonomskih kvota, ne samo političkih koje su uvedene već i ekonomske kvote. 2016. Europska komisija je raspravljala o toj direktivi, mi smo aktivno kroz resorno ministarstvo sudjelovali u davanju mišljenja i držimo da i dalje kaskamo vezano za upravljačke strukture jer nam žene zaista imaju problema na tržištu rada. Teško usklađuju svoj privatni i poslovni život, teško se napreduju, dodiruju stakleni strop, imaju niz prepreka, infrastruktura vezano za dječju skrb i za školsku skrb je također manjkava, tako da zaista je potrebno sinergijski, multidisciplinarno raditi da bismo ovo pojačali.